vremenu, šta ćemo sad čuti? Glasa s kadra. Izvoli. Sed za gorom se javlja, kraj kolibe sjedija na stara. Ej, mjesec gleda s njim se, sa mora putniče, kaži mene čari ti rumene, ispričaj mi tvoje ti zraka, vidjeli mi mladoga junaka, oštera oka, ramena široka. Zorna tijela sirotog odjela, za pojasom puška zmijoglava, kad govori povija se trava, ej kada diše. Sa nešto progovara, oj starice Markova Janice, jutro se rano na vodi Bojani, viđeli smo tvog sina Jovana, u Jovana. Družina ga vodi donijela, da mu rane junačke umije, ej mislim do sad, u životu nije. Srce stježe ostarjela majka, srce stježe kolibi pobježe, pa sa praga stara progovara. Oj, mjeseče, kad se moru vrati, molim ti se da nas kadar svratiš, pozdravi mi mog sina Jovana i umij ga tvojim zracima i pitaj ga jer muža okoga, sjeća li se mjesta rođenoga, vela stava sela kamenoga, gdje ga star odnikala majka, ranila ga ljevom ražanicom,
i pojila vodo sježanicom i ljubila među oči žarke i pričala o junaštvu bajke. I još kaži mom sinu Jovanu da njegova negujem jedinca. Ej, kad se seti, od sada osveti.